galaktički sustav Orgonelu. Ime planeta Tiga. Populacija pleme Tigi. Preporuka svemirskim putnicima, svakako posjetite. U jednom dalekom zvjezdanom sustavu, duboko u svemiru, postojao je jedan mali planet koji je bio vrlo plodan i bogat. Planet se zvao Tiga, a mali stanovnici Tigiji. Njegovi stanovnici živjeli su u skladu sa zakonima tog planeta, na kojem je vladao mir, radost i ljubav. Svi stanovnici planeta bili su sretni, miroljubivi i ljubazni. Bilo je na tom planetu i drugih bića, različitih vrsta biljaka i životinja. Jednog dana zločesti duh Pohlepić pobjegao je s crnog ambisa u kojem je bio zatočen milijunima godina. Budući da nije imao pravo tijelo, Pohlepić je počeo obilaziti Tigije dok su spavali i šaputati na uho dok su... Uzmi što više za sebe, prije nego što nestane. Sigurno ćeš biti sretniji ako ćeš imati više od drugih. Bićeš važniji, više će te cijeniti. Uskoro se među stanovnike planeta uvukao nemir. Željeli su više stvari za sebe, iako nisu točno znali što bi s njima. Taj duh, osvetoljubiv i pakostan, smislio je plan kako da se osveti Tigima koji su ga i zatvorili u taj zatvor. Ali unutarnji strah, potaknut Pohlepićevom spletkom, tjerao ih je na čudno ponašanje. Grabili su sve što su stigli. Što su više imali, više su željeli. Više nisu bili radosni. Da bi zaboravili tugu zbog izgubljenog mira u srcima, poželjeli su posjedovati još stvari. Tako je zamka duha Pohlepića počela djelovati. Svađe su postale svakodnevna pojava. Cijeli planet bio je živ sustav. Ako je negdje nastao kaos, i drugi dijelovi malog planeta osjećali su isto. Grabeći i stvarajući zalihe počeli su istrpljivati Tigu. Od silnog nemira, svađa i straha i načina na koji su se ponašali, Tigu je obuzela slabost. Ona ih je hranila, dala im zaštitu i ugodni život. A oni nisu bili više obazrivi ni zahvalni. Odjednom je inače blaga, strpljiva i majčinski raspoložena Tiga shvatila da je obuzima bijes i da će morati pokazati svoje drugo lice. Dosta je, kaznit ću ih, pa da vidimo hoće li razmisliti o svojim dijelima. S neba se spustila jaka kiša. Gromovi su udarali svom snagom, a munje su sjevale i prošarale nebo srebrnim nitima. Tlo je podehtavalo od jakih potresa. Morski valovi nesmiljeno su udarali u obalu i razbijali o stijene. Tigiji su se počeli brinuti. U noći punog mjeseca okupilo se veliko vijeće. Vodili su sastanak. Odlučeno je da nekolicina hrabrih ode na put u špilju predaka gdje će zatražiti vodstvo i savjet. Duh Pohlepić shvatio je njihovu namjeru i zato je pozvao svoje prijatelje zločeste duhove da mu pomognu da zaustavi Tigije.
duhicu koja se zvala Noćna mora i svog smotanog kompića duha Zaboravića. Odlučili su te noći, kada Tigi usnu, poslati im najstrašnije snove, iz njihovih glava izbrisati sjećanje o tome kamo trebaju ići i što napraviti. Jedan Tigi imao je čudan predosjećaj i nije spavao. U svom ogledalu vidio je ono što se zbiva i znao je da odmah mora djelovati. Sjetio se malog trika kojemu ga je poučila njegova baka, iscijeliteljica. Kod sebe imao malo domaćeg napitka od jabuka, Tigijevsku jabukovaču. Duhovi vole alkohol. Mirisna isparavanja njima su neodoljiva. Zato je mudri Tigi odlučio namamiti duhove napitkom. Iako su duhove bili zaokupljeni, nisu mogli odoljeti. Brzo su sletjeli i počeli upijati opojne alkoholne pare. Zatim su ugledali otvorenu čuturicu i u tili čas se našli u njoj. Mudri Tigi zatvorio je čuturicu i duhovi više nisu mogli izaći, a opijeni jabukovačom nisu ni željeli. Tigi su uspjeli doći do špilje predaka. Zapalili su svetu vatru, sjeli u krug, zatražili pomoć duhova predaka i duhova prirode. Počelo je sjajiti jarko svjetlo. To je bio znak da odgovor dolazi. Poštujte Tigu! Poštujte životinje! Poštujte sva živa bića! Popravite štetu, promijenite se. Shvatite što ste učinili. Odbacite pohlepu, uzmite onoliko koliko vam treba. Raspolažite pametno s onim što imate. U stara vremena ovo bi bio kraj priče, ali svaki kraj je i početak i ovo je početak tvoje nove pustolovine. U ovo posebno novo vrijeme dozvoljeno nam je otkriti putokaz i tajnu. Duh Pohlepić i njegovi prijatelji u boci su proveli puno vremena, zakopani u zemlji u tekućini mudro spravljenoj. I tamo su započeli svoju transformaciju. Duh Pohlepić pojavio se na našoj planeti s porukom i novim licem. I želi podijeliti poruku. Pronaći ga možeš u vodi koja teče, u šumi među drvećem, ali budi upozoren. Ako smeće ostaviš iza sebe u potrazi ovoj, Nećete se moći osloboditi od želje da skupljaš i tražiš više. Više nego što ti treba. njegovo tijelo možeš koristiti Da pogledaš u sebe. da primiš snagu za stvaranje ljepšeg svijeta, Živeći u skladu s mudrim odlukama. jednostavnim i održivim životom, a samo najjači dobivaju i dar. Oslobođenje od svoje pohlepe. Pomozi duhu Pohlepiću da završi svoju promjenu i postane dobri duh prirode. Usudi se ako možeš. Sretno!